ne znam šta mislite, usporediti. Ajde, recite konkretno, s čime je ovo slično? Pa slično je po pitanju da postoji razlog za smjenu. Imali smo slučaj gospodina Barbarića sa pravomoćnim rješenjem državnog inspektorata, pa se rješenje, razrješenje čekalo mjesecima. U ovom slučaju imamo nešto za što sami kažete da još niste sigurni da li je to točno, ako se to pokaže točno da će biti nešto, ali ste odluku o razrješenju donijeli u roku od nekoliko sati. Dakle, idemo ovako. Što se tiče rješenja državnog inspektorata vezanih za privatnu kuću čelnika bivšeg jednog od javnih poduzeća. Privatna kuća. Pratite? Ne znam, ne slušate. Slušate. Znači, privatna kuća i procedura koja traje. Čekali smo da se iscrpe pravni lijekovi i stvar smo riješili. Ovdje imamo crno na bijelo korespondenciju koja nije demantirana. Dakle, nismo mi danas čuli od gospodina Lovrinčevića da je demantirao korespondenciju sa gospodinom o kojem je riječ. Čovjek je vaš kolega, ne moj, ja ga ne poznam. U kojem vrlo jasno govori o tome kako će, kome i na koji način raspodijeliti javni novac za oglašavanje. Koliko će doći ovoj osobi, koliko će doći onoj osobi. Čak se spominje dio da se sredstava njemu vrati. To je neusporedivo. A ovo drugo, da postoji korespondencija koja jasno govori, objavljena je na portalu jednog dnevnika, u kojem vidite spregu između bivšeg savjetnika, bivšeg ministra, novinara i predstavnika oporbene političke stranke Most, koja sebe, zamislite, deklarira kao nekakvu stranku koja se bori protiv korupcije, a pitanje je na koji način dolaze do ovih informacija, onda imamo ozbiljan problem. To je nešto što mi još nismo vidjeli. Ovo se politički ne tolerira niti jedne jedine sekunde. To nije usporedivo s ovim što ste vi nazvali. Je li u tome zapravo razlika da ste ovo doživjeli kao političku izdaju i da ste zbog toga zapravo odlučili tako promijeniti? Obe jednako. Obe piste jednako. Tako to sam rekao. Okay. Mislite li da...